preporučiti jedan izniman začin koji se može koristiti kao prah ili u nekakvim drugim formama, koji po svim istraživanjima prirodno i sigurno može prevenirati nastanak nečega što se naziva rak debelog crijeva i rektuma. Ili mi bi nazvali da se ova vrsta raka naziva kolorektalni rak. Mi kada govorimo o ovoj vrsti raka, veliki broj vas ne zna da je ovo jedan od onih rakova koji se u zadnjih nekoliko desetljeća značajno povećao u svome postotku. Ova vrsta raka je toliko učestala da je u većini razvijenih zemalja svijeta čak došao na 3. mjesto od svih rakova ili tumora koji zapravo nastaju, što je izuzetno alarmantna situacija. I što je još alarmantnije, nekad prije ovakvu vrstu raka i tumora su dobivali osobe najčešće iznad 50. godine života, međutim u ovim zadnjih godinama, 10-20 godina unatrag, jako puno mladih ljudi sa 40-30 godina imaju nešto što se naziva kolorektalni rak. I mi kada govorimo zapravo o riziku od razvoja raka debelog crijeva značajno raste nakon 40. godine života, a u 90% svih karcinoma otkrije se u osoba iznad 50. godine života. Što se ranije dijagnosticira rak debelog crijeva, lakše se liječi, a ako vam ikada bude dijagnosticiran rak debelog crijeva, imat ćete najbolje šanse kada pođete sa pravilnim prirodnim liječenjima. Međutim, mi kao i uvijek razmišljamo da pokušamo na prirodnim načinima spriječiti da uopće ne dolazi do takve situacije. I da mi razmišljamo o tome što je zapravo rak debelog crijeva i zašto on u najvećem broju slučajeva nastaje, onda mi možemo razmišljati preventivno da djelujemo, kao što ću vam danas preporučiti jednu iznimnu biljku da bi rješavali rak debelog crijeva. A što je zapravo glavni uzroci raka debelog crijeva? Dok prije razmišljamo o nečemu što se naziva izuzetno loša prehrana. Osobito ona prehrana bogata prerađenim mesom, puno konvencionalnog crvenog mesa, pržene hrane, hidrogeniziranih ulja i transmasti, rafiniranih žitarica i druge prerađene hrane. Mi ono što moramo isto tako razmišljati, osobe koje imaju izuzetno lošu prehranu, imate značajno povećan rizik nastanka raka debelog crijeva, što danas veliki broj osoba radi. Osobe koji su kontinuirano pod kroničnim stresom može biti rizik od nastanka raka debelog crijeva. Svi vi koji imate kroničnu nesanicu, dugi vremenski period, potencirate da se rak debelog crijeva razvija u puno bržoj opciji. Dalje, jedan od onih najvećih uzroka raka debelog crijeva biti će prekomjerna tjelesna težina, naravno dugi vremenski period. I o tome isto tako moramo razmišljati. Osobe koje imaju pretjerano sjedilački način života, koji izuzetno malo vježbate, imate značajno veći rizik od nastanka raka debelog crijeva. Apsolutno, osobe koje konzumiraju velike količine alkohola, pušenje i duhanski proizvodi uzrokuju rak debelog crijeva, povijest drugih probavnih problema kao što su predkancerogeni polipi debelog crijeva, ulcerozni kolitis, Kronova bolest, obiteljska adematozna polipoza, dijabetes tipa 2, genetska predispozicija i čak izloženost nekakvim uzročnicima iz okoliša. To sve potencira da osobe jednog dana dobiju rak debelog crijeva ili rektuma, što smo rekli da je jedan od najopasnijih rakova ili tumora u današnjem modernom načinu života. Međutim, mi kao i uvijek, ako razmišljamo o zdravom načinu života, promjeni mi tu možemo značajno sebi pomoći. Međutim, postoje jedne interesantne studije što imaju izvanredne perspektive iz smisla zapravo prevencije nastanka ne samo raka debelog crijeva, nego bilo kojeg druga vrsta raka, biti će nešto što se naziva kurkuma. Kurkuma ima nevjerojatne zdravstvene blagodati, koristi se tisućama godina unatrag u smislu kulinarstva, međutim sama kurkuma u otprilike čak preko 12.500 tisuća studija pokazuje iznimne zdravstvene blagodati, između toga i antikancerogena djelovanja. I mi kada govorimo o samoj kurkumi, govorimo o jednoj vrsti biljke koja je glavni začin indijskog karija, najmoćnija biljka na planetu u borbi protiv potencijalnih bolesti, a zdravstveni blagodati kurkume su velike i vrlo temeljito istraživane. U ovoj biljci postoji nekoliko kemijskih spojeva poznati kao kurkunoidi, a djelatna stvar je kurkumin. I zapravo ta djelatna stvar u samome kurkuminu ima izuzetno potentne perspektive za naše zdravlje. Mi kada govorimo o samoj kurkumi, ne samo da djeluje antikancerogeno, nego perfektno djeluje na funkcioniranje vaših srca i vaših krvnih žila. Svi koji imate problema sa artritisima, upalama, uzglobovima i slično, ovo je jedan od onih načina koji vi želite redovito konzumirati.
Mi dalje kada govorimo o samoj kurkumi, ona djeluje kao smanjivanje protiv depresije, jača zdravlje kože. Danas kurkumu itekako možemo koristiti za liječenje probavnih tegoba. Pa ukoliko imate, vezano uz žgaravicu, gastritis, refluks, kiseline, ovo je jedan od preporučenih načina što će vam pomoći. Kurkuma nevjerojatno blagotvorno djeluje na poboljšavanje vaše cirkulacije. Kurkuma će djelovati antioksidativno i naravno detoksicirajuće za vaše tijelo i što je jako bitno za reći, kurkuma ima nevjerojatnu mogućnost značajno povećavanja funkcioniranja vašega mozga. Pa poboljšavanje pamćenja, poboljšavanje koncentracije, generalno čak sprečavanje nastanka Alzheimerove bolesti, Parkinsonove bolesti, ovo sve može ići sa samom kurkumom. Kurkuma kao takva čak u nekakvim studijima pokazuje da one dobroćudne benigne stanice koje se nazivaju miomi maternice možete preventivno reagirati. Mi kada govorimo o samoj kurkumi, ona specijalno može djelovati kao pojačivač apetita, može pomoći osobama za mršljavljenje, liječi modrice, apsolutno liječenje čireva, čak proljeva, čak nekakvih situacija vezanih za prerano starenje, za zdravlje kože, kose, sve kurkuma može raditi. Ovo je jedna od onih najmoćnijih biljaka na svijetu, međutim ono što je nama najinteresantnije danas reći, istraživanja pokazuju da kurkuma je u stanju napraviti nešto što se naziva apoptoza ili odumiranje stanica raka. Jer zašto nastaju tumorske mase u organizmu? Nastaju prije svega što određeni broj stanica počinje abnormalno mutirati i oni se kasnije počnu širiti, a danas specijalno govorimo o raku debeloga crijeva. I kad ona nekontrolirano se počnu širiti, ponekad mogu čak stvoriti one nekakve vrste metastaza i situacija se počinje značajno pogoršavati. Jer stanica raka u svom sastavu puno puta su zaobišli upravo taj dio apoptoze ili staničnog odumiranja koji je nekakav normalni dio procesa života jedne stanice. Međutim, sama kurkuma, kada razmišljamo o samome raku, i upravo kurkuma kao takva smanjuje mogućnost mutiranja ovih tumorskih stanica, smanjuje rast krvnih žila što potiče rast tumorskih masa kod raka debelog crijeva ili bilo kojeg čak druge vrste raka. Smanjuje rizik od nastanka metastaza, raka debelog crijeva i rektuma, što je izvanredno pokazano u studijima. Kako vi želite koristiti kurkumu, možete apsolutno koristiti u prahu, neka uvijek bude organski proizvod, pa ga dodajete jelima, što još krasnije dodajete ga u raznim vrstama napitaka. Međutim, vi kao kurkumu kao tako možete koristiti svježu, možete koristiti u tabletama, možete praviti čajeve, imate izuzetno veliki broj opcija redovitog korištenja kurkume. I što je najinteresantnije za nju, vi možete nju koristiti veliku većinu godine. Kao i uvijek, ništa nećete uzimati svaki dan 365 dana u godini, međutim kurkumu realno možete uzimati bez problema mjesec i pol dana zaredom u onim preporučenim dnevnim dozama o kojima sam već pričao na mome kanalu i onda obavezno uvijek radite određenu vrstu pauze od 10-15 dana i onda opet možete krenuti iznova. I tako veliku većinu godine, ukoliko imate rizik ili šansu nastanka raka debelog crijeva i rektuma, preporučeno je uzimati ovu biljku, a i naravno radi svih ostalih zdravstvenih blagodati koja je iznimna kurkuma. Ukoliko niste u stanju doći u moju ordinaciju na liječenje, imate veliku mogućnost dogovaranja mojih privatnih telefonskih konzultacija. Konzultacije radim desetljećima sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Konzultacije putem telefona se rade na hrvatskom ili engleskom jeziku. Za više informacija nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu za pacijente iz Hrvatske. Isto tako nazovite brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta. Još više informacija o mojim privatnim telefonskim konzultacijama možete saznati na mojoj internetskoj stranici www.mariolab.eu. Isto tako ove informacije možete pogledati ispod svakog mog videozapisa, imate poseban link koji možete pogledati. I naravno, ukoliko želite svakodnevno primati moje savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja, dolje ispod videozapisa pretplatite se na moj kanal.